U napadu armije i MUP-a Bosne i Hercegovine 9. siječnja 1994. godine u zaseoku Buhine kuće kod Viteza, Antun Grbavac izgubio je ženu, a njegov dvogodišnji sin Daniel ubijen je u njegovom naručju. 28 godina nakon zločina, pravda još nije zadovoljena. Istrešavalo sve tu te ceste i ovdje u ovom dvorištu, evo baš u ovom dvorištu. Tu su mene isto ranili, dijete sam ja držao u naručju, i kako sam ja držao naručje kroz moju ruku, su mene u ruku pogodili, metak se deformisao, njega je kroz stomačić 2 godine Daniela. Bilo koja strana, gdje god, bilo na kojoj god strani, na našoj Hrvatskoj, na svojoj Srpskoj, ja bih volio da se to nađe. Svetomisom zadušnicom na groblju Topala obilježena je 28. godišnjica stradanja 27 civila i 9 zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. U posebnom odjelu za ratne zločine tužiteljstva BiH formiran je predmet Buhine kuće, ali za njihovu smrt do danas nitko nije odgovarao. Što se tiče sudskog procesa, još bitno naglasiti da nikad niko još nije odgovarao za ovaj počinjeni zločin na Buhinim kućama. Počast žrtvama odao je i gradonačelnik Vukovara. Danas smo tu prije svega da se sjetimo tih ljudi i stradanja koje je bilo ovdje tijekom rata, ali naravno da živimo i u današnjem trenutku i da konstatiramo da ipak Hrvatska država, hrvatski narod nisu napravili dovoljno da bi se čuvali opstanak Hrvata u ovim krajevima. Obilježavanju su uz rodbinu i prijatelje stradalih i predstavnike udruga nazočili tek rijetki dužnosnici hrvatskog naroda u BiH.